Voilà, mais alors, si vous y charles, on est en train de rouge. Je suis ma couille. C'est l'ordre, je suis ma couille. Je ne parle pas de la vieille. Ou de la compréhension. Je vais vous montrer comme il a dit Jalene, je t'en ai qu'à dire. Komemoracija i poruka koje su poslane nisu bile ni blizu onome što je hrvatskom društvu i svim njezinim građanima nakon 30 godina potrebno, a to je mir i život u miru. Dakle, Srpsko narodno vijeće je povodom granatiranja Zagreba gradska organizacija Vijeće za grad Zagreb položilo vijence na lokacijama na kojoj su ljudi stradali u Zagrebu. Time pokazujući svoj osjećaj sućuti prema sugrađanima koji su stradali od tada sulude politike i sulude odluke koja je stajala iza granatiranja Zagreba. Isto tako, jučer je u crkvi u Okučanima održan parastos za stradale Srbe u Bljesku. Ne samo tih 22 u Medarima od 24 koliko ih se zateklo u tom selu koji su pobijeni pola sata nakon što je ušla hrvatska vojska i započela akcija Bljeska, nego za sve druge koji su stradali bilo u izbjegličkoj koloni, bilo u mjestima u kojima su ostali živjeti. Svako treba paziti. Na takvim mjestima koja su bolna, govori jezikom koji je jezik sjećanja, a ne jezik poticanja na nasilje, na mržnju ili na produbljivanje predrasuda. Dakle, o samom događaju želim kazati sljedeće. Nije prvi put, nije usamljen, pogotovo ne na području istoka zemlje, ali i na nizu drugih područja. Niti djeluje spontano nakon niza radnji koje su se događale slične vrste, sličnih grupacija u proteklih 2 ili 3 godine. Riječ je o nečemu što se ponavlja. Bilo da je riječ o verbalnim oblicima poticanja na nasilje, bilo da je riječ o sudjelovanju nasilja ili vršenju nasilnih radnji. Na bilo koji način, svojim govorom na to potiču, trebaju biti svjesni svoje odgovornosti za ovo. Htio bih također reći da svi organi i državne institucije, bilo na lokalnoj razini, bilo na nacionalnoj razini, koji su propustili sve ove godine napraviti ono što je potrebno. Bilo da je riječ o policiji ili pravosuđu. I su trebali osvijestiti. I trebali shvatiti da je konačno vrijeme da se nakon 30 godina ratna stranica zatvori. Nisam govorio samo o jednom predstavniku državnog vrha, govorio sam i o predstavnicima vlasti. Nisam govorio samo o porukama koje potiču ili mogu poticati ili davati prostore ili motiva ljudima da šalju poruke ovakve kakve pa šalju i to u pratnji policije.